Kao što znate, jučer je pušteno u promet prometno čvorište brze ceste prema Bjelovaru u mjestu Gradec. Želim izvijestiti bjelovarsku javnost da sam još prije 3 mjeseca, dakle konkretno 31. ožujka, uputio dopis obzirom na mnogobrojne upite građana grada Bjelovara na poteškoće koje izazivaju prometovanje kroz centar grada Vrbovca, izazvano biti gradnjom ceste, brze ceste Gradec-Križevci. Kao što znate, građani grada Bjelovara svakoga dana koji god je putovao na posao izgubio gotovo 20 minuta i morao se voziti kroz gužvu, kroz centar Vrbovec. Upravo iz tih razloga, znajući probleme, budući da i sam osobno putujem svaki dan, odlučio sam uputiti dopis prema ministru Olegu Butkoviću, ministru pomorstva, prometa i infrastrukture. Obzirom da sam se konzultirao s određenim pravnim stručnjacima koji su mi sugerirali da je moguće uvesti privremenu regulaciju prometa na toj dionici ceste, dao sam prijedlog u pisanom dopisu ministru Butkoviću i dobio sam njegov, doduše neslužbeni odgovor, da će se to uzeti u razmatranje i da će vidjeti sa Hrvatskim cestama može li se upravo takva verzija i napraviti. Isto tako, na zadnjem aktualnom satu Hrvatskog sabora kao zastupnik Bjelovarskog kraja postavio sam pitanje direktno gospodinu Butkoviću kada će se završiti dionica brze ceste Heri prema Križevcima, obzirom da upravo ta dionica brze ceste prema Križevcima odmah automatski znači i otvaranje prometnog čvora koji nas zanima, dakle prometni čvor Gradec. Tada mi je ministar obećao da će kompletna dionica ceste biti završena do kraja mjeseca rujna i da će potom biti puštena i ta dionica, naša dionica ceste u promet. Međutim, ministar sam zamolio da pokuša iznaći i nekakvo rješenje kojim bi se obzirom na postojeće stanje i kako bi se izbjegle u biti ljetne gužve kroz sam centar Vrbovca, ne samo zbog Bjelovara, nego i zbog mnogobrojnih turista, pogotovo iz Mađarske, koji putuju upravo tim dijelom ceste. Jučer sam tijekom dana, iako sam znao već nekoliko dana, obzirom sam iz Ministarstva prometa i prijavili da će se upravo ta mogućnost razmatrati. Međutim, nisam htio obavještavati tada bjelovarsku javnost, budući da mnogo puta su građani od strane lokalnih političara neopravdano prevareni i nisam htio puštati ovo u javnost jer sam se još uvijek bojao da se slučajno možda nešto ne bi loše dogodilo, da jednostavno inspekcija prometa ne bi utvrdila da se jednostavno ovo ne može napraviti. Jučer tijekom dana sam obavješten da će se inspekcija prometa izići na teren zajedno sa svim meritornim sudionicima, te donijeti završnu konačnu odluku hoće li se upravo ovaj čvor pustiti u promet. Cesta, dionica ceste je puštena u promet u 15 sati, te je ustanovljeno da takav način privremene regulacije prometa neće biti štetan za sudionike u prometu. Ovo za Bjelovar, Bjelovarčane, možda ne znači puno, međutim nije neki veliki potez. Međutim, mislim da je dobar pokazatelj da se saborski zastupnici mogu brinuti za građane svoga kraja. Moj osobni cilj bio je da i na ovakav jedan mali način pomognem svojim građanima. Osobno znam, budući da putujem svaki dan, kako je to putovati kroz centar Vrbovca, kako je to kasniti u Zagreb za više od pola sata. I smatram da će zbog ljetne, dakle, turističke sezone ovih 2-3 mjeseca ranije puštanja prometa mnogo značiti. Mislim da je ovo jedna pametna odluka ministarstva i mislim da je to, da je to jedan normalan, logičan potez. Isto tako, danas sam sazvao tiskovnu konferenciju obzirom zbog nekih novina vezanih uz gradnju brze ceste. Vi znajete da su mnogo puta građanima je ta brza cesta koja nama je već doista postala mit i jako puno nam znači. Mnogo puta su građani u biti ostali, što bi se reklo, kratkih rukava. Prevareni su strane političara, mnogo toga se obećavalo, mnogo toga se najavljivalo. Ja kao saborski zastupnik neću ništa niti obećavati, niti najavljivati. Međutim, ono što mogu obećati, obećati da sam jako dobro upoznat sa situacijom i problematikom vezanom uz gradnju same te brze ceste. I ono što mogu obećati da ću stalno
što se kaže, visiti nad vratom svim onima koji donose odluke koje su vezane uz što bržu izgradnju ceste prema Bjelovaru. Isto tako, obzirom da sam obavio nekoliko sastanaka sa ključnim ljudima ministarstva, došao sam i Hrvatskih cesta, došao sam do informacije da će se dionice ceste prema Farkaševcu završiti do kraja godine. Obveze sve koje ministarstvo ima prema izvođačima radova su podmirene i u biti se samo čeka da izvođači radova završe svoj posao. Izvođači radova na trasi dionice prema Farkaševcu su upali određene financijske poteškoće, to je već javnosti više manje poznato. Međutim, bez obzira na to, a obzirom na činjenicu da će se dionica ceste prema Križevcima završiti, dakle u rujnu, mislim da će ipak taj rok do kraja godine biti ispoštovan i mislim da će se cesta do Farkaševca završiti. Treba biti realan, iskren i priznati, Bjelovarčanima to puno neće značiti, obzirom da Bjelovarčani nemaju naviku putovanja preko Farkaševca do Zagreba, međutim to će značiti da konačno možemo započeti sa projektiranjem i planiranjem brze ceste od Farkaševca do Bjelovara. To je veliki projekt, to smo dugo čekali i ja očekujem da će se u ovom saborskom mandatu, ako dotiče on to traje, upravo ta cesta je završiti. Građanima ne želim ništa obećavati, međutim, ono što mogu obećati da ću dati sve od sebe, da ta cesta ne padne u drugi plan i da doista ona svojim nekim primjerenim ritmom se nastavi graditi. Ono što nam je izuzetno bitno, isto tako valja spomenuti, da je upravo završetak te ceste izuzetno bitan političarima iz susjedne Virovitičko-podravske županije. Iz razloga što, kao što znate, i oni sami imaju ministra, gospodina Tolušića, s kojim sam u izuzetno dobrim odnosima i često razgovaram upravo na tu temu bjelovarske brze ceste. Dakle, i njima je jako stalo da cesta dođe što prije do Bjelovara, iz razloga što će onda sigurno doći jednog dana do Virovitice. Ako ne dođe cesta do Bjelovara, teško da će doći do Virovitice.